Ovo su 3 znaka da vam Bog pokušava reći nešto vrlo važno. Nekoliko godina prije nego što sam došao Kristu, stvari su se počele rješavati za mene. Nisam bio oženjen, a činilo se kao da svaka djevojka koju sam volio je voljela nekog drugog. A to je nekolicini djevojaka koje su me voljele nisam mogao uzvratiti ljubav. Tek kasnije sam shvatio da me samo Bog u potpunosti može ispuniti. Nijedan ljudski odnos ne može ispuniti tu prazninu. Dogodilo se da sam se na kraju slomio, ali to je bilo i ono što je Bog pokušavao učiniti. Bog ne može iscijeliti ono što prvo nije slomljeno, a tek kad sam se ispraznio od sebe, Bog me je mogao ispuniti. Vjerojatno znate da zlato postaje dragocjenije kada prođe kroz vatru. To je zato što vatra spaljuje sve što nije zlato i na neki način Bog dopušta da prođemo kroz vatrenu kušnju, da bi vidio koliko je snažna ili slaba naša vjera u njega. Nije da je njemu potrebno znati jer je on sveznajuć, već je moguće da on želi da mi spoznamo kakva je naša vjera u njega. Stvarnost je da se kroz iskušenje jača naša vjera. Bog dopušta vatru da prokušanost vaše vjere dragocjenija od propadljivog zlata, koje se ipak u vatri kuša, stekne hvalu, slavu i čast o objavljenju Isusa Krista. U Bibliji možete pročitati što Bog misli, ponekad nam Duh Sveti govori, ali često Bog može iskoristiti i glas drugih da govore vama i meni. To je bila glavna uloga proroka u Starom Zavjetu. Govorili su umjesto Boga i riječi Božje, kao što je pisano, ovako govori Gospodin, ne ovako govori Jeremija, Izaija i Ezekijel. Ako vaši prijatelji vide u vašem životu nešto što ih muči, Bog vam može govoriti kroz njih kada vam pristupe i pokušaju vam nešto reći. Poslušajte što je mudri kralj Salomo napisao. Čestiti su udarci prijatelja, a lažni poljupci neprijateljevi. Moram priznati da sam pomalo ili previše tup jer je Bog morao iskoristiti neke vrlo ekstremne situacije kako bi privukao moju pozornost. Čak i ako je to učinio iz ljubavi. Koji roditelj ne bi disciplinirao svoje dijete koje ide blizu prometne ceste? Bog nas može provesti kroz neka teška vremena, čak i kroz vatru, ili može pokušati iskoristiti glas drugih kako bi privukao našu pozornost. Ali koja god sredstva Bog koristio, najčišći je glas Božji u objavljenoj riječi, Bibliji, osvjetljenoj unutarnjim riječima Duha Svetoga. A ovo ukazuje na živu riječ Isusa Krista. Bog nam puno toga govori kroz Isusove riječi.